naša strategija to zapravo ne mijenja ništa iz razloga što smo je postavili na osnovu naše strategije još nakon parlamentarnih izbora, to da se vraćamo na izvorište i da ćemo na lokalnim izborima igrati važnu ulogu. To znači i dalje rad na terenu, i to mnogo trpan rad na terenu, rad sa stručnjacima s kojima pokušavamo naći optimalna rješenja za grad Zagreb i to u što skorijem vremenu. I u tom smislu, dakle, kroz efikasno upravljanje vratimo grad Zagreb građanima grada Zagreba. Tko god da će nam biti protukandidat u drugom krugu, mi to pozdravljamo. I to smo govorili od samog početka i to i dan danas tvrdimo. Dakle, da ćemo imati najbolji program, najboljeg kandidata i najbolji stručni tim koji će se odmah prioniti na posao čim preuzmemo grad Zagreb. Bojite li se da bi sad domovinski pokret mogao preuzeti dobar dio biračkog tijela na koji vi računate ako gospodin Škora uđe u tribunu? Što se tiče samo biračkog tijela, mi računamo dakle, na sve one građane grada Zagreba koji žele promjenu, dakle, koji žele promjenu u smislu rješavanja financijskih problema grada Zagreba, koji su ogromni, žele nitko ni ne zna ni koji je grad Zagreb dužan. Rješavanje prometnih problema, rješavanje primjerice vrtića i škola, posebice vrtića gdje naša djeca su izuzetno diskriminirana i idu vrtić gdje se redovito krši standard. Problem je javne nabavke, da moram spominjati primjerice ovaj primjer gornjogradske gimnazije gdje se 1600 eura preplaćuje obnova, odnosno rekonstrukcija ili sanacija, ne znam ni šta su već to kategorizirali, dakle po metru kvadratnom, što je sigurno novac koji bismo mogli onda iskoristiti za izgradnju novih infrastruktura. I u tom smislu, dakle, nama je tu uzeo na neki način gospodin Birker, koji je u 4 godine uspio napraviti nešto što gradska uprava nije uspjela napraviti u 20 godina.